Pozdrav svima, evo nas u još jednom videu koji će krasiti moj YouTube kanal. Vi ste na kanalu Izgubljeno znanje, ja sam Helena Šlachter, inače sam magistra prirodne medicine. I kako ste već do sad mogli primijetiti u svom rodu, raspravljamo i razmatramo sve tri čovjekove stvarnosti, i duhovnu, i unutarnju, fizičku i vanjsku stvarnost koja nas okružuje i tako. I onda kad rodimo videa, trudim se da rodim iz videa koja se tiču svake od ovih stvarnosti, jer smatram da je svako jednako važna za naše zdravlje. Danas ću govoriti malo o upozorenju ili prosvjetljenju savjesti. I ovo je jedna vrlo ozbiljna tema, i to je tema o kojoj već sam govorila i o kojoj govorim već par godina. I nekako mi se čini uvijek da je malo, ja? Da je malo i da neozbiljno inače doživljavamo duhovnu stvarnost na svoju štetu. A možemo vidjeti kojom brzinom se svijet mijenja i kako se događaji izmjenjuju brzo, kako živimo. Uvijek smo u jednom vremenu nesigurnosti, nemamo pojma što nas čeka sutra, tako da na kraju krajeva ne znamo ni hoćemo li se probuditi sutra. Sutra ne pripada nama. Da smatram da su ovo također jako važne teme o kojima treba razgovarati i o kojima treba razmišljati. Pa evo, ako nekoga malo potaknem na razmišljanje o duhovnosti, to je već super. Što sam mislila reći, počela bih sa jednim vicem koji jako dobro će objasniti ono o čemu planiram večeras govoriti. Vic ide ovako: bilo ogromno nevrijeme, pljuštala ogromna kiša, sve poplavilo i Mujo se popenje na vrh svoje kuće i prolazi prvi mu prijatelj sa barčicom, poplavile ulice, poplavilo sve, i zove ga, kaže mu: Mujo, utopit ćeš se ako ostaneš na vrhu kuće, vidiš da se voda sve visočije i visočije penje, ne znaš plivati, skoči u barku da te prevezemo. I Mujo odmahne rukom i kaže: ma, samo vi idite, mene će Bog spasiti. I onda prolazimo drugi susjed isto sa barčicom i kaže: Mujo, daj se spusti, ukrcaj se na našu barčicu, umrijećeš, ja? Voda će doći brzo do tebe i nećeš preživjeti, ne znaš plivati. A ovaj odmahne rukom i kaže: samo vi idite dalje, mene će Bog moj spasiti. I prolazi treća barčica isto tako, viče mu susjed: daj se spusti, ne budi tvrdoglav, voda ti je skoro došla do koljena, spusti se dok još je na vrijeme, ja sam zadnji u nizu, nakon toga više nema nikoga ko ti može pomoći. Međutim, Mujo i treći put odmahne rukom i kaže: samo ti idi, mene će Bog moj spasiti. Ja. Međutim, voda mu brzo dođe do grla, utopi se Mujo i evo ga ispred Boga. I pogleda Boga onako cijeli razočaran i kaže: pa dobro, zašto me nisi spasio? Ja, cijeli život sam ti vjeran, cijeli život ti se molim, klanjam, govorim ljudima o tebi, a ti si dopustio da umrem. Zašto si me ostavio da umrem tako? I Boga pogleda i kaže: ali kako sam te ostavio? Tri puta sam ti slao upozorenja, tri puta sam ti slao pomoć, svaki put si odbio, a što sam trebao napraviti još? Tako da ovo je jedan slikoviti prikaz i naših života i Boga koji se uvijek trudi. Kako Bog govori? Bog govori nam preko drugih ljudi. Bog kada zahvaća u naše živote, zahvaća preko drugih ljudi. Ne spušta se s nebesa i pokuca nam na vrata, mada i toga je bilo kroz povijest, što znamo preko ovih svetaca i vidioca i tako. Ali neće se baš Bog svakome prikazati ispred vrata i reći: slušaj, ne bi trebao to roditi tako, rodi ovako. Ne, šalje nam preko ljudi. Bog je za sve one koji poznaju Bibliju i koji su čitali Bibliju kroz cijeli Stari Zavjet i u Novom Zavjetu imao svoje proroke, znači ljude koje je birao za posebnu zadaću, prenositi informacije, prenositi upozorenja,
prenositi kako se trenutačno Bog osjećao kad pogledao što radimo, prenositi kazne koje nas čekaju ako se ne budemo vratili Bogu, ako ne slušamo, prenositi zbog iz kojeg razloga smo uopće stvoreni, kako izgleda život poslije života, za što smo stvoreni, tako i onda, ako ste čitali pa malo pomnije Stari Zavjet, ono što je iskustvo ovog Starog Zavjeta jest da ljudi većinom neće slušati i to je tragično jer do dan danas ne slušamo. Prošlo je toliko i toliko stoljeća, mi još uvijek smo jednako neposlušni, jednako odmahujemo rukom poput ovog muja govoreći ma, Bog će me spasiti kad bude vrijeme, ali onda vidimo da nije tako, onda se nađemo ispred Boga razočarani. I onda danas to je nešto o čemu bih ja htjela govoriti, mrvicu. I danas, inače, jedna od knjiga koje sada će biti izdate u vrlo brzo vrijeme, skroz vrlo kratko vrijeme, je knjiga u kojoj donosim nekakva stara znanja što se tiče osnalaženja u trenucima kada možda nam neće biti dostupne bolnice, dućani, tako, kako se snaći ako nemamo struje i vode, kako se snaći ako se dogodi nekakva prirodna katastrofa, a može sutra komet nam udariti u zemlju i da sve se zaustavi. Može biti treći svjetski rat, može biti, evo, kako preživjeti, jer mi smo generacija koja smo navikli na udobnost, navikli smo da sve je na pucu, navikli smo na ekrane, navikli smo da možemo uzeti telefon i naručiti hranu ako nas nije volja kuhati i tako, ali to je i velika opasnost jer da se dogodi bilo kakva katastrofa, a ne znam, brate, ko bi preživio dulje od 3 dana, 5 dana maksimalno. Sam imala potrebu evo, sastaviti jednu knjižicu kao jedan priručnik, evo, kako zapaliti vatru od osnovnih stvari, što nađete se u šumi, svo drvo mokro, vi s obitelji morate se zaštititi nekako od divljih zvijeri, ugrijati se. Kako ćete u takvoj situaciji zapaliti vatru? Kako ćete možda napraviti nekako privremeno boravište u nekoj divljini za svoju obitelj da do toga dođe? Ako ne bude hrane, kako ćete se snaći? Kako ćete preživjeti? Sigurno u to vrijeme bi bilo puno pljačke, puno nereda, puno svega, ne bi bilo zakona, ne bi bilo ničega. Ali nadam se da vi koji slušate niste među tima koji bi tako nešto radili. I nadam se da ćete radije učiti kako se zaštititi bez toga da radite stvari koje su protivne našim savjestima. Nek radi je jedna od 10 Božjih zapovjedi i to je smrtni grijeh. Tako da možemo u svim situacijama koje možda Gospodin dopusti u našoj povijesti, našem životu i našoj bliskoj budućnosti, da možemo ostati vjernije. Dobro, uglavnom, ta knjižica koja će biti jedan svojevrstan priručnik, dolazi uz jedan poklon, uz još jednu knjižicu koja je, pa dobro, lijepa knjiga oko 150 stranica, gdje sam donijela viđenja svih, mislim svih, izabrala sam neke od svetaca i mistika iz naše povijesti, iz povijesti katoličke crkve, koji su živjeli u različitim vremenskim razdobljima, u različitim stoljećima, u različitim zemljama, u različitim kulturama, jezicima i koji donose viđenja vremena u kojem mi živimo. Znači, viđenja za ovo vrijeme. I zanimljivo kako, bez obzira što ti ljudi nisu imali načina da komuniciraju jedni s drugima, jer živjeli su različito doba i u različitim zemljama, donose isto viđenja. I prvo, to je prva stvar koja je zanimljiva. Drugo, to su ljudi koji su imali izvanredne sposobnosti, jer osim dara proroštva i vizija koje su imali redovito, su imali mnoge druge darove. Mogli su liječiti bolesne, mogli su, mislim, Bog je preko njih to radio. Imali su znanja koja obični ljudi nemaju, mogli su roditi uistinu čudesne stvari. Tako da crkva ih slavi kao svece. Na primjer, sveta Hildegarda iz Bingena, ona je živjela u 11. stoljeću, sveti Franjo Asiški,
12. stoljeće Sveta Brigita od Švedske, 14. stoljeće Sveta Katarina Sijenska, 14. stoljeće Sveti Vinko Ferrerski, 15. stoljeće Blažena Ana Katarina Emerik, 18. stoljeće Blažena Elizabeta Kanori Mora, 18. stoljeće Blažena Ana Marija Tajđi, 18. stoljeće Sveti Ivan Bosko, 19. stoljeće Marie-Julie Jaeni, 19. stoljeće Marija Esperanza, 20. stoljeće i tako. Ja sam donijela, izabrala sam njihova viđenja i proroštva za naša vremena i stavila ih u tu knjižicu, evo da možete malo čitati i vidjeti o čemu govore i na kraju krajeva govore dosta jasno i 2020. i 21. i 22. i 23. i 24. i 25. onako otprilike do neke 35. Što sam mislila reći, sada to bez obzira na njihov status i što su blaženi, što su sveti, što neki od njih su sada tek možda u nekakvom procesu beatifikacije i tako, sva ta viđenja ili lokucije ili ti mistični događaji koji su oni mogli vidjeti spadaju pod njihova osobno viđenje, osobne objave. I mi katolici, rimokatolici nismo dužni vjerovati u to, niti smo dužni pridavati tome bilo kakvo značenje, s tim da Biblija nas uči da je pametno slušati proroke. Proroci, Bog daje ove stvari da se možemo pripremiti, jer Bog voli, Bog nas voli. Ja. Želi da njegov narod bude spreman kad dođe vrijeme, zato je i prorocima kroz cijelu povijest ipak davao informacije i okvirno vremenski kada će se što dogoditi da mogu biti spremni. I onda nemojmo biti ovaj mujo. Dobro je znati i otprilike znati što se događa, tako da kad vidimo ove znakove o kojima oni govore da znamo, počelo je. Počelo je, znači priprema odmah, sad. Jer to će značiti vam razliku između života i smrti. Tako da to je to. I ova knjižica, nadam se da će vam evo biti zanimljiva. I svi koji su uzeli već ovu knjigu u pretprodaji su dobili knjižicu na poklon. I mogli su malo vidjeti što kažu ovi sveci i blaženici kroz povijest. A danas bi posebno stavila u jedan bacila jedno svjetlo na jednog svećenika koji me je zainteresirao, koji također imao dor proroštva i vizije, i to je fra Oliveira, jedan brazilski svećenik koji živi u Rio Grande do Sul, to je južni Brazil. I on znači je krenuo imati vizije, snove, vizije, lokucije i tako 2003. godine. I onda je krenuo raditi dnevnik, Isus Krist mu je rekao da sve što vidi zapisuje, i njegovi dnevnici su na njegovom jeziku. Jako malo toga je prevedeno na engleski jezik, tako da sam morala kopati dobro da nađem ono što bi večeras predstavila. I ovaj svećenik kaže da, evo ne sjećao se točno datuma kada je prvi put su krenule ove vizije i ovi mistični događaji u njegovom životu, ali je se sjećao da je počelo 2003. godine i počelo je sa snom. O 3 dana tome, o tome govore više manje svi ovi mistici i sveci kroz povijest koje sam nabrojala. 3 dana tome koja će se zbiti u našoj budućnosti. Jedan vrlo stresan događaj i jedan vrlo težak događaj. Svi ovi sveci i proroci su donijeli jednu pripremu kako se pripremiti za to 3 dana i kako se zaštititi sebe i svoje obitelji, jer to je kraj ove ere. Naša povijest je u principu podijeljena na 3 dijela.
ne više nego na tri dijela, na dio do potopa, zatim je Bog dao potop i krenulo je sve iz početka, zatim Isus Krist je drugi dio, nakon Isusa Krista sve opet krenulo iznova, je, sve na novo. I treći dio će krenuti očito vrlo brzo, koliko brzo ne znamo točno, evo nemamo točne datume, ali očito smo vrlo blizu jer svi ovi događaji kojima smo svjedočili od 2020. su jedna priprema na pročišćenje. Tako je uvijek kretalo do sada, uvijek jedna priprema. Krist je rodio u pripremu 3 godine prije križa, prije potopa. Noa je gradio godinama arku, godinama je trajala ova priprema, međutim nitko nije htio slušati, a nitko nije htio, svi su odmahivali rukama i prvi put kad je bilo čišćenje, drugi put za vrijeme Krista kad je bilo vrijeme za promjene, svi su odmahivali rukama, tako svijet odmahuje i ovaj put. Samo što ovaj put će pročišćenje biti poprilično snažno, po najavama svih ovih svetaca. Iako sam večeras mislila govoriti baš o prosvjetljenju savjesti, to ćemo malo kasnije, htjela bih donijeti vam vizije ovog svećenika koje stvarno je fantastično za pročitati. I sviđao mi se jako što on nije dao da se prevodi na druge jezike, nije htio biti poznat, nije htio, u principu je čuvao sve za sebe puno, puno godina, nije govorio to, nije govorio nikome što doživljava, što vidi, što se događa. Jer nije on bio 100% siguran da nikad ne znate, može i Sotona raditi dosta čudesne stvari, onda je on iz predostrožnosti, s obzirom da su vizije bile dane njemu, dok mu nije bilo rečeno da ih objavi vani, jer nije govorio ništa. I meni se to jako sviđa, jer ja kad vidim da netko nije senzacionalan, da ne ide za senzacijama, senzacionalnošću, da ga se slavi, da ga se veliča i tako, odmah možete prepoznati tko je pravi, a tko je lažni prorok. Tako da, on je, znači, kod njega je krenulo 2003. godine sa snom o 3 dana tame, i taj san, jedan te isti, je sanjao punih 16 godina, s različitom učestalošću, jednom ili dva puta tjedno, ponekad potpun, a u nekim prilikama skraćen, jer bi se probudio u sred sna. Tijekom godina su se mijenjali ljudi i mjesto gdje su se događaji dogodili. U snu bi se znao naći na različitim mjestima, na različitim lokacijama, ali same činjenice, uključujući ono što je čuo i ono što bi on govorio za vrijeme sna, uvijek je bilo jednako. I u siječnju 2019. nakon evo punih 16 godina, je jednom od svojih članova obitelji ispričao po prvi put što sanja već punih 16 godina, i nakon toga je san prestao, više nikad ga nije sanjao. I razlog iz kojeg je ovo podijelio sa svojim članom obitelji je zbog toga što je naišao po prvi puta na pisma od Padre Pija, od Svetog Padre Pija, gdje je Sveti Padre Pio govorio o 3 dana tome, i onda je vidio da je jednako onome što je on sanjao. I sličnost je bila toliko velika da nije imao drugog izbora nego otkriti napokon svijetu i svoje iskustvo koje je proživljavao tih punih 16 godina. Ja bih voljela, ti njegovi dnevnici su na njegovom izvornom jeziku. Ja bih tako voljela dočepati se svih tih dnevnika, makar ih morala prevoditi. Evo, ovo je nešto što mene jako zanima. I voljela bih, evo, da mogu sve vidjeti. I našla sam dobar dio, ali nisam uspjela naći u PDF-u nigdje. Naći ću ja. I sada ono večera što bi možda izdvojila iz svih ovih njegovih vizija sve te godine jest kao jedan preview budućnosti koji je imao, i to viđenje budućnosti koje mu je bilo dato kreće od 2020. godine.
Znači on kada bi prije nego što bi započelo viđenje, a nekad mu se događalo za vrijeme mise. I onda što je zanimljivo, kad bi mu počela vizija, sve bi on morao bi sve zaustaviti. Evo bi se zaustavio jer bi morao gledati to što vidi. I on bi svi ljudi u crkvi što čekali da vizija završi, da može nastaviti misu. I onda donosi jednu kronologiju jer jedan određeni dio viđenja mu je započinjao sa kalendarom. Znači doslovno bi kalendar se prvo pojavio ispred njega sa godinom i nakon što bi vidio godinu, broj, krenula bi viđenja. Tako da kada je prvi put krenulo ovo sa godinama, probudio se u sred noći i osjetio je snažnu želju da otiđe u crkvu i kleknuo je ispred oltara i tada je krenula prva vizija. On prvo što je vidio jest kuglu zemaljsku koja se vrti u vrtnji i vidio je kuglu. On sad zafrkao omrvicu, ali neozbiljno kaže da je vidio doslovno kuglu, nije vidio ravnu zemlju, ništa nego kuglu koja se vrtila i rotirala. A na samoj kugli zemaljskoj koju je gledao kako se rotirao su se izmjenjivali brojevi godina na njoj. A ispod same kugle su se pojavljivale slike. Kako su se rotirale ove brojke, tako su se pojavljivale razne slike. I onda je on sam morao po tim gledajući te slike zaključiti što vidi. A to je također svim prorocima, ako ste čitali Bibliju, su na vrlo sličan način dobijali vizije i također su morali odgonetavati, to znamo i kako se zove, po otkrivenju. Nikad nisu jasno vidjeli, nego uvijek u prenesenom značenju i onda je trebalo razumjeti u principu što vidiš, tako da. Znači, prvo što je vidio je bio broj 2020. I prvo slika koju je vidio je slika svih ljudi na svijetu i svega ostalog potpuno paralizirano. Od gospodarstva do svega paralizirano. I onda ono što to je bilo godinama i godinama prije kad je on imao ove vizije. I prvo nije razumio što bi moglo napraviti da cijeli svijet se zaustavi, da se sve paralizira i gospodarstvo i sve. I onda je zaključio u dnevniku da 2020. godina će biti poznata kao godina koja na jedan način nikad nije prošla. I ljudi će u budućnosti gledati na ovu godinu kao godinu stagnacije. Što na kraju, evo, mi smo prošli tu 2020. i možemo reći da je bilo točno i da je predvidio točno. I onda je nakon toga mu se pokazala slika biskupa koji zatvaraju vrata crkvi i razočarane gomile ljudi gledajući izvonka zatvorena vrata crkvi. Mnogi ljudi koje je vidio su imali svjetleći znak na čelu, što je njemu bilo zanimljivo. I onda on je to interpretirao kao da će kukavičluk crkvenih vođa, crkvenih pastira, neće biti zaboravljeno. I svi oni koji su ostali vjerni u ovo vrijeme i koji nisu napravili istu stvar, nisu zatvorili vrata crkvi, nisu ljude uskratili za Euharistiju i riječ, da će ti primiti mnoge posebne milosti pomoću kojih će se obratiti mnogi, mnogi ljudi. Također, svi oni ljudi koji su odlučili poslušati i u to vrijeme nisu pohodili ni svete mise nigdje gdje ih je i bilo i koji su poslušali ove svećenike ili neke druge visočije iz crkve da i nisu išli na mise i tako da će imati ozbiljne posljedice zbog
grijeha biskupa koji su dopustili da se ovo dogodi. Tako da jedan biskup nosi na svojim ramenima težinu radi svoje odluke, težinu i svih onih grijeha koji su proizišli kod ljudi zbog njegove pogrešne odluke. Znači, Bog kad gledao na, ne gledao, gledao na nas kao pojedince, ali gledao i na naš utjecaj na druge ljude. Znači, to bi trebalo izgledati ovako kad mi dođemo pred Boga u nebo. Onda Bog kada gledao jedan naš pojedinačan grijeh, ne gledao samo taj grijeh koji smo mi napravili, krivnju koju nosimo, nego i utjecaj tog grijeha na možda i par narednih generacija. Ako je netko napravio pobačaj namjerno, bez obzira što je bio svjestan činjenice da ubio svoje vlastito dijete, Bog ne gleda samo, iako nije taj grijeh se pokajao za taj grijeh i primio za njega odrješenje, i da u tom stanju smrtnog grijeha stane ispred Boga, Bog ne gledao samo na taj grijeh, nego gledao na sve buduće generacije, sve one koji bi se bili rodili od tog ubijenog djeteta, i smatra to na jedan način masovnim ubojstvom. Znači, ne nosi se samo krivnja za to abortirano dijete, nego za sve generacije, generacije i generacije, sve do kraja svijeta, koje bi bile nastale od tog djeteta. A zbog čega i to, ako, pogotovo ako u nekoj budućoj generaciji je iz tog djeteta, iz te loze trebao izići jedan biskup, možda jedan papa, onda se uzima u obzir i svi ljudi koji neće nikada postići obraćenje, jer ta osoba nije na kraju došla na svoj položaj za koji je Bog bio odredio. Znači, to zamislite koliko strašne posljedice imao jedan ovakav čin poput abortusa. Ogromne posljedice. I to, kako bi rekla, nema posljedicu po Boga, nego imao posljedicu po nas, vrlo, vrlo ozbiljnu posljedicu. Samo što ljudi neće vidjeti, evo, opet vraćam na ovog muja, odmahuje se rukom i Bog će me spasiti, a moramo malo razmučnuti glavom, ne ide to baš tako, a? Netko bi se mogao zapitati dok ovo sluša, zašto ja uopće imam potrebu govoriti o ovakvim stvarima, zašto ovo radim. Neki će možda imati jedan otpor unutar sebe, tipa nitko ne zna što će se dogoditi, samo Bog je gospodar budućnosti. Pa ja bih vas podsjetila na Izaiju koji je prorokovao Isusa Krista puno, puno, puno vremena prije nego što Isus Krist se uopće pojavio, jasno ga opisao i sve događaje i stavio ga u pravo vrijeme i sve. Međutim, i tada su svi govorili, ma, tko zna kako izgledao. Izaija je sve lijepo bio, možete otvoriti Bibliju pa ćete vidjeti, Izaija je bio navijestio točno u milimetar. I ljudi su odmahivali rukom. Ja. Uglavnom, to nije jedina stvar, nego stvar je čiste logike. Ako Bog postoji, a onda bi Bog trebao biti centralna ličnost u našem životu. Trebao bi biti na prvom mjestu u našim životima. Trebao bi biti onaj o kome govorimo. Onaj koga imamo potrebu dovesti, pokazati ljudima. Evo, onaj koje imamo potrebu pokazati svijetu. A ako Bog ne postoji, a onda uzalud nam sve. A onda je uzalud, svaki trud uzalud je, sve što radimo, sve za što se borimo, a koja korist onda i od zakona, i od morala, i od nemam pojma čega, ako život se završao sa ovim životom. Šta onda briga koga što će napraviti za vrijeme života, zašto, da ga ne bi policija uhvatila, da ne možda završi u zatvoru, nemam pojma šta, ma. Gledajte, i onda kada pogledate na taj način, onda možete vidjeti da oni koji rade zlo su u principu oni koji ne vjeruju u Boga. I oni koji, to su oni koji vjeruju da sve što možemo steći iz ovog života steknimo kako na bilo koji način, jer onako nakon ovog života nema ništa. Pa budala je onaj koji ne iskoristi priliku.
I to su ljudi, to nisu ljudi koji su standardni kriminalci, onako iz nižih nekakvih društvenih slojeva, nego ih ljudi ima na svim položajima. To su ljudi koji unose nered u društvo. To su ljudi koji su skloni mitu, korupciji, da ljudi koji ne vjeruju u Boga. Jer onaj koji vjeruje u Boga, onaj koji voli Boga, neće poći kršiti ni jednu od 10 Božjih zapovjedi. Ove zapovjedi su vrlo jasne i onda po tome možete prepoznati na kraju krajeva onoga ko ima vjere i onoga ko nema. I zato urodim, jer ja sam praktični katolik i moja je dužnost, Krist je rekao idite i učinite mojima sve narode. Krist je tražio da govorimo hrabro, pa šta me briga jel me neko smatra ludom ili ne. Ono što je meni važno jeste, ja kad dođem u nebo, da se ne sramim bar toliko, je toliko prestrašno. Ako ništa, evo jedna sitnica, ovo je jedan način na koji ja Gospodinu govorim hvala za sve što čini u mom životu, evo za sve što proviđa u mom životu. Dobro. Vratimo se mi na ovog svećenika iz Brazila i zatim ono što vidi je svetog oca, papu, trenutačnog, znači koji, svetog papu Franju, koji sjedi za stolom, si drži glavu među rukama, plačući u ogromnoj tuzi. I ono što je on razumio jest da očito će Sveti Otac trpiti jako i već sada trpi i njegovo najveće trpljenje će biti u njegovoj savjesti jer će raditi djela protiv svoje savjesti. I nakon tog trenutka zemlja kugla se počela opet vrtiti i godine su prolazile i mnoge slike trpljenja na zemljama su uslijedile i toliko ih je vidio da nije ih mogao sve ni zapisati na papir. Jedno od slika je bila jako puno ljudi gladnih i jednu globalni pad ekonomije na ulicama i on je to interpretirao kao da sljedećih par godina nakon toga što se svijet zaustavljao će biti popriličan kaos i poprilično će biti teške i jedan ekonomski kolaps. Zatim je za 2021. vidio zastavu Kine, zastavu US, Sjedinjenih Američkih Država, Francuske i Njemačke kako su uzdignute kao od velike gomile ljudi i ono što kako on to interpretirao u sliku jest da će biti doći do tenzija na svjetskoj sceni i da će biti uključene Kina, Amerika, Francuska i Njemačko. Zatim sljedeća slika koju je vidio jest slika Svetog Oca Pape koji gledao na rusku zastavu. I ono što je on interpretirao kad je vidio tu sliku jest da će papa se zaputiti prema Rusiji. Nije bio siguran hoće li papa doslovno poći u Rusiju, ali je gledao na rusku zastavu sa velikom nadom. Zatim je vidio zastavu Kine i koja se odjedanput počela lomiti na komade. I nešto poput blata je počelo curiti iz ove zastave i ono što je on interpretirao jest da mnoge skrivene stvari će biti otkrivene koje dolaze će biti otkrivene u samoj Kini ili od strane Kine. Zatim je vidio američku zastavu koja je bila spaljena od velike jedne gomile ljudi koji su bili obučeni u svi u crno. I ono što je, kako on interpretirao ovu sliku, jest da će Sjedinjene Američke Države biti napadnute i da će biti prozvane neprijateljem čovječanstva. I u tom trenutku, znači, ove njegove interpretacije su u principu bile lokucije, objašnjenja jednog glasa unutar njega onoga što vidi.
I ovo, neprijatelji čovečanstva, je tada se jasno pojavilo u njegovoj glavi. Onda je vidio puno ljudi koji su imali oružje u rukama i kako trče sa oružjem u rukama kroz ulice. I onda on, njegova interpretacija je bila da tada će ratna klima se pojačati na cijelom svijetu. Zatim je vidio svećenika sa crvenom zastavom, kako je izbačen iz crkve od strane ljudi koji nemaju vjere. Crkva je bila vrlo slična crkvama koje inače se grade u Brazilu, tako da je zaključio da je riječ o crkvi u Brazilu. I njegova interpretacija je bila da u Brazilu 2021. komunizam koji se infiltrirao u crkvu će biti javno prikazan. I onda je vidio mnoge svećenike i biskupe kako skidaju svoju svećeničku odjeću. I u tom trenutku je osjetio ogromnu tugu i njegova interpretacija ove slike je bila da se radi o velikoj apostazi ili skandalu ili herezi koja će biti viđena u crkvi ili otkrivena. Zatim je vidio prozor kako se otvorao i vidio je ljude kako stoje u redovima čekajući na hranu. I ono što interpretirao jest da će jedno razdoblje mira se očito jedno razdoblje mira će započeti na kraju 2021. i trajati će kroz 22. Kako se zemlja okretala, ali da će taj mir biti jedan lažni mir i trajati vrlo kratko, kao jedno vrijeme priprema na buduće događaje. Zatim je vidio 2022. i ispod sliku vojnog osoblja kako se okupljao, ali u tajnosti na jednom tajnom sastanku. I interpretacija ove slike je bila da u ovom razdoblju, znači u 2022. da će početi prvi konflikti, ali svijet za njih još uvijek neće znati jer neće biti javni. I da je riječ o jednom konfliktu koji neće biti viđen na javno. Zatim je vidio ogromnu vatru na jednom od dijelova ovoga globusa, zemlje koju je vidio. I onda se zapitao da li će biti da će biti neka ogromna katastrofa u sjevernoj hemisferi. I onda je vidio predsjednika Rusije koji upire prstom na globus i smije se. I on to je interpretirao sa Rusija će pokazati svoje pravo lice. Nešto će se dogoditi što će potvrditi poziciju predsjednika Rusije. Izraz njegovog lica na toj slici je bio kao kad netko kaže jesam li vam rekao, jesam li vas upozorio. Zatim je vidio papu Benedikta kako ga pripremaju za pokop. I to je bilo znači kad su bile ispisane ove godine 2022. na 23. Vidio je papu emeritusa kojeg spremaju za pokopati. Zatim je sljedeća slika vidio papu, sadašnjeg papu koji je oklijevao potpisati jedan dokument. Gledao je prije potpisivanja dokumenta na kartu na kojoj se vidio samo zapad, Europa, Amerika, Afrika. I papa je bio vrlo neodlučan da potpiše taj dokument i ova interpretacija je bila da Sveti Otac će morati donijeti neke vrlo
važne odluke koje bi mogle promijeniti smjer ovoga zapada. Zatim je vidio brazilsku zastavu koja je bila utopljena, potopljena u krv i u crvenu boju, ali Djevica Marija se odjednom pojavila, uzela zastavu i obrisala je ovu boju sa zastave. Njegova interpretacija je bila da u Brazilu će biti jedno razdoblje vrlo nasilno, ali da će Djevica Marija doći ovoj zemlji u pomoć. I ovaj globus se nastavio vrtiti, onda je vidio brojku 23, znači 2023. Vidio je velike bataljone kako marširaju, ali ono što je bilo zanimljivo je da su marširali u potpunoj tišini. Kao s ovom slikom gdje je vidio taj sastanak, vojni sastanak koji je bio u tajnosti, opet imao taj osjećaj da nešto nije bilo potpuno u redu, ja. I tada se zapitao da li je ovo početak rata i hoće li započeti u tišini bez najave. Opet imao taj osjećaj konflikta koji neće biti viđen, niti će se moći čuti. To je bilo jako teško mu za razumjeti. Vidi rat, ali rat koji neće biti na otvorenom. Ja. Zatim sljedeća slika je bio sadašnji papa koji je trčao na avion. Bio je u pratnji svog osiguranja i skoro pa da je trčao. Nije mogao vidjeti lice pape. Međutim, ono što je osjetio u sebi jest da papa trči jer mora hitno napustiti Rim. I u tom trenutku opet se globus krenuo vrtiti i vidio je opet brojku 2024. I zatim je vidio samo rat. Vidio je ljude koji gledaju samo ratne scene na televiziji. I onda se pitao da li će to biti rat svugdje ili će biti konflikt samo negdje koji će svi ljudi gledati preko televizije ili će zahvaćati o veće područje. Onda je kronološki se dogodio jedan kronološki skok. Globus se opet krenuo okretati, vidio je brojeve od 24 do 2029. U jednom nizu i u 2029. to je ogromno svjetlo koje se pojavljuje na nebu. I to je interpretirao sa biti će konflikti i problemi sve do 2029. Međutim, u 2029. ogroman znak se pojavljuje na nebu i u tom trenutku je vidio japansku zastavu kako je uzdignuta visoko i kako svi ljudi plješću. I onda on je to interpretirao sa Japan će napraviti nešto što neće biti zaboravljeno od strane cijelog svijeta. I ta zemlja će napraviti nešto što će cijeli svijet na jedan način pohvaliti. I globus se zaustavio na 2029. kada je vidio ogromne količine ljudi kojima je pogled uprt u nebo i to je interpretirao sa u 2029. svijet će gledati u nebo i svi konflikti i svi ratovi na svijetu će morati se zaustaviti. I nakon toga više nije vidio ništa. I ta godina 2029. u njegovim vizijama je bila završetak ili zatvaranje jednog razdoblja. Što je jako zanimljivo jer ovo svjetlo i taj pogled uperen u nebo i zaustavljanje svih ovih nereda je zapravo u prosvjetljenje savjesti, illumination of conscience. Ne znam jeste li imali priliku do sad pročitati, ali upozorenju i prosvjetljenju savjesti na Kiriosu, izdavačka kuća Kirios izdala knjigu od Christine Watkins, upozorenje prosvjetljenje savjesti, gdje ona donosi znači prosvjetljenja savjesti pojedinačno koju su mnogi ljudi do sad imali i
proroštva o ovom prosvjetljenju savjesti o kojem sam upravo govorila, koje je ovaj svećenik vidio smješteno u 2029. Ja sam se mrvicu razočarala kad sam ovo pročitala, ja sam se nekako nadala da će biti još ove godine, ko će čekati još 6. Meni svaki dan se izgledao dug ko godina, ja bi ga sutra. Ali evo, ovaj svećenik kaže da ćemo morati pričekati još 6 godina na prosvjetljenje savjesti. I uglavnom, ako vas zanima tema i ako želite znati malo više, Christine Watkins je izdala odličnu knjigu o prosvjetljenju savjesti i u njoj također imate iskustvo Marina Restrepa, vjerojatno ste čuli za njega svi, on je katolički misionar i osnivač laičke misionarske zajednice, hodočasnici ljubavi pri nadbiskupiji u Bogoti u Kolumbiji. Ja sam imala evo, izvanredno zadovoljstvo ga upoznati i privatno i provesti jedno vrijeme s njim razgovarajući malo i evo, slušajući njegovo iskustvo i tako i on je imao prosvjetljenje savjesti koje bi mi svi trebali imati grupno tehnički cijeli svijet svi živi. Sada što se tiče djece, nisam 100% sigurna od kojih godina, čini mi se da je pisalo da djeca do 4. 5. godine neće imati nikakvo, neće vidjeti ništa, do 5. godine, ja mislim tako nešto da granica od pete će već imati, jer valjda se ide od trenutka kada dijete postane svjesno da ono što čini je loše, a ipak čini je. Tako da to prosvjetljenje savjesti u principu bi trebao biti jedan zahvat, Božji nadnaravni zahvat u našu stvarnost, kada Bog će htjeti ispraviti savjesti nas ljudi na zemlji, jer nam se savjest i mamrvicu izokrenula kroz sva ova stoljeća, pa smo više ne znamo što je ispravno, a što nije. Pogotovo zato da se zaustave elite i svi ovi njihovi planovi koje imaju s nama, s ostatkom svijeta koji nismo jadni, ništa ni krivi ni dužni, nego evo, samo smo obični ljudi, pa to tako uvijek ide, jači tlači. Tako da će Bog dati jedan događaj koji će zahvatiti svaku osobu pojedinačno na svijetu. I to prosvjetljenje savjesti u principu dogodit će se u jedan određeni dan, u određeni sat, u određenu minutu svim ljudima na planeti, znači starijima od 4-5 godina. Svi u isto vrijeme, trajati će nekih 15 minuta. Kroz to vrijeme ćemo se svi naći pojedinačno ispred Boga, koji će skupa s nama proći cijeli naš život. Od naše 3., 4., 5. godine kad smo postali svjesni toga da nešto što činimo je činimo loše, a međutim smo svejedno to radili. Marino Restrepo kaže da čak ono je Bogu prikazao događaj kada je šibom mlatio mamino cvijeće ispred kuće. I ono što je zanimljivo jest da ćemo moći vidjeti stvarnu sliku sebe. Znači moći ćemo doživjeti sve ono što smo učinili protivno Božjoj volji u svom životu na način na koji to doživljava Bog. Tako da ćemo moći osjetiti svu ovu tugu, svu strahotu počinjenih dijela. Jer mi danas nemamo osjećaja, danas ljudi rade strašne stvari bez emocija, nema veze, jedan odluči ukrasti 150 milijardi ili koliko ti ga već izine i on sutridan je već to napravio i podijelio to po svim računima, ne računajući uopće na stanovnike zemlje koje je uništio s takvim jednim dijelom. Vidimo da smo se skroz pomjerili, a pomjerili smo se na krivu stranu. I to je glavno bit ovog događaja, jer tada će Bog poravnati savjesti svih vođa na zemlji, svih naroda, svih koji čine zlo, svih koji se klanjaju đavlu, na jedan način suočavajući nas svih sa svim svojim dijelima cijelog našeg života i sa svim propuštenim prilikama i dijelima koje smo mogli napraviti, a nismo. I kako bi to izgledalo da smo taj tren stvarno umrli,
i gdje smo zaslužili ići. Tako da će svak po svojim djelima na jedan način proći jedan kratki sud, kakav inače prolazimo samo u puno većem obimu kada umremo, i sukladno tome ćemo biti upućeni prema mjestu koje smo zaslužili. Oni koji taj tren se zateknu u smrtnim grijesima i koji su radili evo užasne stvari za vrijeme života će biti upućeni na 15 minuta u pakao, će moći vidjeti kako to izgleda biti u paklu na punih 15 minuta, a tamo od ovih sveci koji su imali priliku samo vidjeti vrata pakla su već bili toliko zgroženi da su bili sasvim sigurni da Bog ih nije podržavao taj tren, da bi bili umrli na licu mjesta. Također, svi oni koji su i dočekali taj događaj sa nekim možda lakim grijesima, sa ispoviđenim grijesima, evo, čistih savjesti, međutim, da nisu očišćeni do kraja, da su ostale neke posljedice, će imati pravo kušati čistilište na 15 minuta, što vjerujem da će poprilično većina. Čistilište također je jedno mjesto gdje su čistilišne vatre koje nije veselo mjesto, mada je mjesto iz kojeg se sigurno ide u nebo na kraju, ali svejedno jedno mjesto ogromnog trpljenja. Razlikuje se od pakla samo po tome što ljudi koji su čisti, duše koje su u čistilištu su svjesne činjenice da nakon pročišćenja idu u nebo i da su zauvijek spašeni, tako da trpe u jednom miru i iščekivanju neba. Dok u paklu su svi svjesni da im nema od tamo nikad više vani i tamo vlada jedan očaj. Eto, to je cijela razlika između pakla i čistilišta. Tako da također nije veselo. Nije veselo. Možda će neki imati priliku i kušati raj na 15 minuta. Oni koji su, evo, oni koji su, za koje Bog procijeni da su zaslužili, će moći kušati raj. Također, po svim ovim viđenjima svetaca mistika kroz povijest, obzirom da ja to pratim godinama i godinama i godinama i čitam i čitam i čitam, također znam da će ovaj događaj uzdrmati cijeli svijet, da će cijeli svijet nakon toga se zaustaviti, da će biti vrlo šokantno, mnogi neće ga preživjeti. Mnogi koji budu kušali pakao i mnogi koji budu kušali čistilične vatre, nije Bog taj koji će htjeti da netko umre za vrijeme tog događaja, ali nekima od straha jednostavno srca neće izdržati i mnogi će doživjeti srčani. Ovi sveci koji su imali viđenja su rekli da toliko mrtvih je bilo na ulicama, da nije trebalo dugo vremena da uopće se svi ljudi pokopaju, a kamoli bilo što drugo, tako da evo jedan događaj koji će biti protresti dobro svijet i protresti svaku osobu do korijena, ali će biti to je jedan milosni zahvat Božji u našu stvarnost, jedan zahvat koji nije nikad viđen u povijesti na ovakav zahvat. Jedna ogromna prilika da se što više ljudi spasi, jer nakon tog događaja mnogi koji kušaju pakao i prežive neće više nikad pasti na pamet da naprave bilo što da tamo završe, nego će provesti ostatak svoj života iskupljujući se da zadobiju nebo. I to će rezultirati također će svi moći se susresti sa Isusom Kristom. I moći će se svi narodi će se vratiti, će se vratiti, će se ujediniti u jednu vjeru. Ja. Neće više biti 100 vjera, 100 frakcija, 100 nema ti pojma čega. Bog će i ovo popraviti, ovaj razdor koji je nastao tijekom stoljeća i vremena i to će se ispraviti i opet ćemo svi biti pod jednom zastavom. Koliko znam, i to će biti trenutak obraćanja židova. A znamo da je pisano kada se židovi obrate na katoličanstvo i kada prihvate Isusa Krista, da onda možemo očekivati drugi Kristov dolazak. I s time započinje zapravo priprema za drugi Kristov dolazak sa prosvjetljenjem savjesti.
koliko znam također po ovim misticima i onima koji imaju viđenja, jest da drugi Kristov dolazak, ne znamo točne datume, nikad ne znamo, Bog ne dopušta baš da, evo, ovo je prvi svećenik da sam vidjela da je stvarno imao vizije godinama, da Bog je gospodar vremena, on može odlučiti da nešto preboci par godina naprijed, par godina nazad, ovisno o situaciji i ovisno ako vidi da baš ima još puno onih koji nisu, kojima se nije upalila žaruljica, onda opusti još malo vremena i tako. Bog je gospodar vremena i on se s time s vremenom srodi kako je njega volja. Zato nije da mi ne možemo vidjeti datume, zato što Bog ne želi da mi znamo kad će to što točno biti, nego ostavlja sebi. Sebi ostavlja mogućnost promjene, ovisno o našem ponašanju. Tipa, sada ste vidjeli mnoštvo tih muškaraca koji u Hrvatskoj mole na trgovima i tako. To sve to ima svoju težinu. To su stvari koje mijenjaju tijek povijesti, koje smire Božju srdžbu i onda Bog neke određene događaje izbriše, koji su trebali biti. Smiluje se, izbriše ih i ostavi ove laganije. Nekada, kada neki narod dobro zaglibi, nadoda nove. Tako to ide. Bog je na kraju krajeva, Bog je sve moguć, može raditi što Boga je volja. Ne treba se opravdavati nama za svoje postupke. Ali uglavnom tako bi to trebalo nekako izgledati. I onda, koliko znam, nakon prosvjetljenja savjesti, će ići odmah iza. Da, ovaj svećenik također kaže da ćemo biti upućeni prema skloništima. Svi oni koji se u tom trenutku odluče za Boga, pokaju za svoja djela u životu i odluče se za stranu Boga i ne griješiti više, će biti označeni svjetlosnim znakom na čelu i biti upućeni prema skloništima. Tako da, zato što, nažalost, mislim, nažalost, na sreću, to bi trebalo biti na sreću, neki će biti izabrani i biti mučenici, proliti svoju krv za vjeru, za braću, kao što su proljevali krv ljudi prije za Boga i to je ogroman dar, ja? To je ličiti u potpunosti na Isusa Krista, to bi trebao biti cilj svakom kršćaninu. Suobličiti se sa Isusom Kristom, samo što mi umiremo od straha pred trpljenjima. Neki će biti pozvani na ovo, rijetki, neće biti ih puno, ali neki od nas da. Neki od nas će biti pozvani na mučeničku smrt, dok će velika većina ostali biti upućeni prema skloništima gdje ćemo provesti narednih 3,5 godine, koliko znam. 3,5 godine će trajati vladavina Antikrista na zemlji. Bog će dati na jedan način slobodne ruke Antikristu, koji će te 3,5 godine sa Petrove stolice napokon si ispuniti želju i vladati svijetom onako kako je htio i dobiti poklonstvo koje je htio, jer i u tih 3,5 godine svi oni koji ne budu u skloništima neće imati izbora nego sagnut koljena, inače će biti izbor skidam ti glavu ili klekni. Uglavnom, velika većina će kleknuti, ali nema veze, čak i to će Bog i tu planira intervenirati, koliko sam uspjela vidjeti svih ovih objava, jer pred sam kraj Antikristove vladavine biti će jedan međuprostor gdje će svi oni koji su klekli imati priliku ustati i okrenuti se natrag i biti spašeni svejedno. Tako da ni čak ovaj pečat zvijeri, koji također će biti i to 2028. kada će biti i ogromno krvoproliće svećenika, svećenici će biti mučeni. Očito će biti Rusija uključena u ovo. Ruske zastave su u Rimu i ogromno mučenje svećenika. I to je stavljeno u 28. prije samog prosvjetljenja savjesti. Svi oni koji prime ovaj znak Antikrista, to ne znači da će biti vječno izgubljeni. Mnogi će pravednici primiti znak da bi pomogli onima koji nose misiju od Boga i da je mogu izvršiti, i tima neće biti to uzeto za zlo od strane Boga, niti je Bog tako malen da zbog toga što netko primi neki znak će završiti u paklu. Ne ide to baš tako. To su samo simboli. Simbolika nema nikakvu moć, a vjera ima. Stvar je vjere čovjeka.
Tako da to je nešto što je meni bilo zanimljivo, jer ovo puno ljudi ne razumije da simbolika sama po sebi simboli nemaju nikakve moći. Đavo daje moć simbolima i ovim glupaštinama i crnim misama i tako, ali opet ni to nema nikakve moći bez vjere onoga koji to prakticirao. Kao što naša vjera, bez obzira što mi imamo jako puno simbolike, puno toga tipa egzorcirana sol, a brate, neće djelovati ako vi ne vjerujete da će vas egzorcirana sol zaštititi. Tako to ide, stvar je u vjeri, ne u fizičkim predmetima. Tako da se ne morate bojati ni ovoga, Bog će na kraju dati priliku da se sve to ispravi, a nije Bog tako mali, Bog nas voli, a Bog voli čak i one koji će do zadnjeg trenutka imati ovo ne i na kraju ostati čvrsto pri ne i radije završiti u paklu, u vječnoj muci, nego stati na stranu Boga. Ima i takvih. Ali Bog voli i njih, želi da se i oni spose. Zato i planirao sve ove događaje. Ne zbog pravednih koji bi se onako spasili, pa tima i ne treba obrati. Nego zbog onih koji će propasti. Tako da možemo vidjeti da iako nas čekaju turbulencije, crkva će očito dobro biti očišćena i to proći će dobro očišćenje. To vi svećenici koji ovo slušate, krenite se pripremati polako, molitva, post. Također doći će jedno vrijeme duhovne tame, pisano je da čak i oni sa najsnažnijom vjerom će se pokolebati. Bog će dopustiti i ovo. I to je također za nas dobro, jer sve što Bog dopušta je u našim životima je dobro. I ako nama djeluje kao katastrofa, Bog sve izvodi na dobro onima koji ga ljube. To nikad nemojte zaboraviti. Bilo da imate bolesnu djecu, bilo da vi trpite od neke možda i neizlječive bolesti, bilo da imate financijskih poteškoća, bilo da ste među onima koji će biti gladni sada u narednom razdoblju kad bude problema s ekonomijom žešćih, bilo da ste možda u kreditima do grla, bilo da živite sa mužem koji vas zlostavlja i ne možete se riješiti ga, bilo da ne znam u kojoj ste situaciji. Bog izvodi sve na dobro onima koji ga ljube. I Bog se brine za svih jer mi mislimo da Bog ne stiže pratiti možda toliko ljudi, evo nas, koliko nas je sada na zemlji. Ali to je samo zato što mi ne razumijemo drugu stvarnost. Druga stvarnost nije poput naše fizičke stvarnosti. No, tako da Bog može u isto vrijeme promatrati 24 sata svakoga od nas, a da ni ne trepne. Ne postoji ništa što mu može promaknuti. Niti ništa što bilo ko od nas može napraviti, a da njemu to bude skriveno ili da ne skuži da smo napravili. Nije moguće. Mi smo promatrani 24 sata. Svaka naša misao je zapisana. Kad dođete u nebo, kad dođemo u nebo, nema ništa što se može sakriti. Ni najgluplja misao koja vam je prošla kroz glavu. Sve se... Ne znači da je Bog zločest, nego je pravedan. Tako da ne može nitko, ne bi bilo fair da se jedan kriminalac može provući kraj Boga, a s druge strane da bakica neka s pijace jadna koja nije izdala 3 puta račun bude i na nebu kažnjena nakon što je kažnjavaju kreteni ovdje. Razumijete što hoću reći, valjda razumijete poantu. Bog je savršeno pravedan. I bez obzira što nama svima ide na živce, što zlikovci prolaze lišo, što zakon nažalost ne vrijedi jednak za sve i to možemo vidjeti svaki dan. Zlostavljaju se, maltretiraju obični ljudi, a ovi face koji pokradu milijarde, oni su u vijestima planu jedan dan, zasvijetle, idući dan više nemate blage veze što se s njima dogodilo i većinom nećete za njih ni čuti više do kraja života, jer samo nestanu skupa sa svim tim novcem. I to je nažalost svijet u kojem mi živimo i zato će se dogoditi ovo prosvjetljenje savjesti. To se mora ispravljati. Ja? Bog nije Božja volja za svijet da izgleda ovako. I Bogu smeta to što određeni ljudi trpe, a određeni ljudi se koriste tuđim trpljenjem.
to nije bila Božja volja za svijet i to nije ono za što smo mi stvoreni. Tako da će intervenirati, moramo malo još se strpiti, malo još pričekati, ali to je dobro, imamo dovoljno vremena ispred sebe, evo da se možemo staviti ozbiljno, da budemo oni koji će biti označeni, da budemo oni koji će ići prema skloništima, ako budemo pozvani dati život za svoju vjeru, na tapeti će biti oni koji pričaju javno o Bogu. Tako da ja sam si valjda potpisala sudbinu već. Ali da imamo hrabrosti, ako se budemo pozvani pozvati, da dati život, da to možemo učiniti s radošću, jer na kraju krajeva se postajemo slični svom učitelju. Na cilj bi nam trebao biti što slični Kristu za vrijeme zemaljskog života. Tako da možemo primiti što veću nagradu kad dođemo u nebo. I to je ono za što bi se trebali boriti. Ne za pozicije direktora, bankara, masona i ne znam ti čega. Ne, boriti se da budemo tko je bio Isus Krist. Onaj od kojeg svatko lice zaklanjao. Čovjek boli vičan patnjama. Ono je od koga su svi zaklonili lice da ne gledaju, da ga ne gledaju njegovu patnju na križu. To je bio Isus Krist i to je ono na što smo mi pozvani. Pozvani smo na Golgotu, hrabro, na Golgotu, ali također smo pozvani na uskrsnuće po tom istom Isusu Kristu, na vječnu slavu, vječno zadovoljstvo. Zemaljski život je samo hodočašće, ništa više od toga. Pravi život je s druge strane, pozvani smo na drugačiju vrstu života od ovoga što živimo sada. Tako da ćemo se nauživati cijela vječnost je ispred nas, šta nas briga ovdje, koliko god bilo gadno, šta nam može trajati samo par godina, onako je gotovo. Koliko god. Ja sam već prešla 40, boli me, briga, mogu živjeti još 20. Ako izduram, toliko sam potrošena da ako izduram još 20, bit će super, a neću ni toliko. Tako da evo, nadam se da vam je bilo zanimljivo, da vam je tema zanimljiva, da ćete još malo istražiti. Evo, Kristina Watkins je izdala super knjigu preko Kiriosa, izdavačke kuće Kirios, možete uzeti ako želite pročitati. U mene ćete isto imati u ovoj poklon knjižici jako puno informacija i sve što vas zanima. Što je najvažnije, kako se pripremiti. Znači, ja uvijek gledam, ja sam taj tip koji voli biti spreman, ako je moguće. Tako da, kako se pripremiti na ove događaje, što sve imati. Nećete šetati vani kad krenu 3 dana tame. Bićete spremni u kućama, zabarakidirani, čekati da prođe i tako. Dobro, uglavnom to bi bilo to za večeras. Sada ću izabrati neke druge teme, i malo o bolestima, i malo o psihologiji čovjeka, izabrat ću neku lijepu temu. Vidimo se.